ovom hotelu ovdje. Naravno da spavat će naši pridošli framaši. Spavaju u dvorani. Dvorani? Da. Na podu? Da. Ne znam je li znate, jer ja ovaj put znam, ovdje kao što svi mi vidimo naša je prelijepa rijeka Cetina. Neretva. Neretva. Metkovska kulturna baština je bogata, vjerovatno ste svi čuli za smotru folklora, to je folklornu manifestaciju na Neretvu mjesec pao. Mjesečni. Mjesečina pala.